I jeste li se navikli na nas, baš kao što ste se navikli na korumpirane političare koje ne možete smijeniti? Ha? Tako i treba. Vaša apatija je naša duhovna hrana. Velikani su veliki jer ste vi na koljenima, zato klečući večeras. Pogledajte. U vijestima pogledajte. Izborni Kovač komentirao utakmicu s Italijom. Donosimo vam ispovijest bivšeg premijera Josipa Manolića. U Planetu Hrvatska govorimo o UDBA-i i njihovim sinovima. Radio Televizija Luksemburg ponosno vam predstavlja najbolji informativni program od stoljeća sedmog. Pripremite se za news bar. Što je to žuto u bijelome? Ne, nije popišani snijeg. To su naše vijesti u moru medijske cenzure. Gospodo draga, cenzurirajte se u svoja četiri zida i pogledajte vijesti. Dobro večer, vi gledate News Bar, ja sam Iva Jerković. Ona sam ja, Boris Mirković, pozdrav svim hugoljupcima, daj peticu! Na konkurentskoj televiziji UDBA provodi neurolingvističko programiranje. Zato prestanite gledati Tomislava Karamarka i ostanite s nama. Održan Gay Pride u Zagrebu, specijalna policija poručila da im je drago biti okružena s normalnim ljudima koji ne prozivaju da su četnici i neprijete plinskim bocama. Studija pokazala, na Balkanu više ljudi stradalo od propuha nego od svih ratova zajedno. Vjerska zajednica u šoku. U Hrvatskoj je pronađen vjernik koji je pročitao Bibliju. Hrvatska više uplatila Europskoj uniji nego što je povukla novca. Premijer poručio, nije beg cicija. Zagorac uhačen u vožnji s 0,0 promila alkohola u krvi. Protjerali ga iz sela. Vijesti započinjemo informacijom koja nam je upravo stigla iz Međugorja. U večerašnjem redovnom ukazanju gospa Međugorska je ustvrdila kako kršćani ne bi trebali vjerovati u Vatikan. Gospa tvrdi kako Vatikan nije kršćanski identitet jer zadnja Božja riječ zove se Isus i ništa nakon toga. Isus jednostavno nema predstavnika na zemlji. Gospa je podastrla financijska izvješća prema kojima je vidljivo da Vatikan zarađuje preko 3 milijarde eura godišnje, prema čemu je očito da netko jako lijepo živi od toga. U javnost je procurila informacija kako je Ministarstvo obrazovanja ukinulo Oskar znanja pod objašnjenjem da se tu radi o najinteligentnijoj djeci koja će svejedno napustiti Hrvatsku čim završe školu, pa nema smisla trošiti novac na male nezahvalnike. Nakon objave informacije javnost se digla na noge, no ministar Mornar je odmah objasnio kako se Oskar znanja ipak ne ukida. A informacija koja je procurila u javnost bila je samo spin kako bi se privukla pažnja javnosti. S jedne strane i dobro da se ovo desilo jer je konačno taj Oskar znanja došao u medije. Kad se dodjeljivao onako kao što se dodjeljivao rutinski svake godine, o njemu se nije moglo ni na televiziji vidjeti niti u novinama pročitati. Nakon ovog priznanja, novinari su upitali ministra je li priča o gladnoj djeci u školama također medijski spin kako bi se pričalo o problemu siromaštva. Ili se pak radi o još jednom propustu ministarstva zbog kojeg je 10.000 školaraca ostalo gladno. Pa ne bih rekao da je propust, naravno da se štediti mora, naravno da smo u proračunskim ograničenjima. Ministarstvo obrazovanja je ovom uštedom prikupilo novac kako bi se u svim osnovnim školama izgradili kipovi katoličkih svetaca. Ministar se pohvalio kako su po iznimno povoljnim cijenama nabavljeni kipovi gospa. Neko šta puno koja je reda veličine, one najluksuznijim izdanjem 10.000 kuna po primjerku i sredstvo za to je Hrvatski zavod za javno zdravstvo u suradnji naravno sa Ministarstvom zdravlja. Kipovi će biti postavljeni u školskim dvoranama, a gladna djeca će dobiti priliku da svoju glad utaže molitvom za vrijeme školskih odmora.
Nakon što je potvrđena optužnica protiv Božidara Kalmete za malverzacije prilikom izgradnje autocesta, Županijski sud je kao privremenu mjeru pritvorio i autocestu Kalmetinu. Sud je autocestu zatvorio zbog mogućnosti ponavljanja dijela jer su ankete pokazale kako bi se HDZ vrlo brzo mogao vratiti na vlast. Sud je Kalmetini odredio jamčevinu od 3 milijarde kuna, nakon čega se ona odlučila kandidirati za zagrebačku gradonačelnicu jer se nada da će u tom slučaju Marijan Hanžeković platiti jamčevinu. Kalmeta je priznao kako ga je šokirala vijest o pritvaranju autoceste. Ja sam duboko vjerovao da se to neće dogoditi. U obranu autoceste Kalmetine stala je predsjednica Grabar Kitarović, koja se emotivno vezala za tu autocestu još dok je kao mala u crkvenom zboru pjevala pjesmu Ima jedna duga cesta. Svako je nevin dok mu se ne dokaže krivnja. Iz Hrvatskih autocesta su potvrdili da će, ukoliko optužnica bude potvrđena, Kalmetina promijeniti ime u Hajdašina prema sadašnjem ministru prometa. U petak je odigrana kvalifikacijska nogometna utakmica za Europsko prvenstvo 2016. godine između Hrvatske i Italije. Nažalost, rezultat utakmice ne znamo jer je ova emisija snimana u četvrtak, a utakmica je odigrana u petak poslije podne. Zato vam donosimo prve reakcije izbornika Kovača koje su snimljene u subotu ujutro, odmah nakon utakmice, koje je montažer naknadno ubacio u emisiju tako da vama sve izgleda autentično. Stankoviću! Zašto mi nismo igrali u dvorani na gripe? Ja sam rekao da u Šukeru, čovječe, ti ne moš napuniti poljud. Znači li te napuni poljud danas? A ono je govori, ma daj Kovač, znaš ti ko sam ja? Ja sam svjetski brend. E tako svjetski brend? A na stadionu koje moje primi 50.000 svita, a dojemu 300 ljudi. Pa nije polju kutija šibica. Pisao materno. Svastik? Ma pa čija je to ženina sestra bila na terenu? Pa to je bilo 300 ljudi, pa nemojte govoriti. Kuka si kriješ? Mora biti da je bila krije, ljudi se mogu moliti, a prije su govorili da su na poljudu vidjeli grobove, a ja sam imao pjesmu Grobovi im nikad oprostiti neće. Je bila totalni hit, o tome niko ne priča. Rezultat je bila, jedan. Okej, Mađukićeva ruka. A čovjeka puno mala atmosfera, nama se Stankoviću osjetja izostana Krajka Dujmića. Policija upozorila sve građane koji su kupili svoje diplome da ih još jednom provjere jer postoji mogućnost da su krivotvorene. MUP je preporučio građanima da prilikom kupovine zabilježe ime osobe koja im proda diplomu kako bi mogli tražiti odštetu ukoliko se ispostavi da je riječ o krivotvorini. Lažirane diplome su se proširile od Zagrebačkog holdinga do državnih institucija. Policija savjetuje da odmah provjerite svoje diplome, jesu li lažne ili prave. A glavna razlika je u tome što su lažne dobivene bez završenog studiranja, truda i muke. A jutros je na našu adresu stigao ovaj crtež. Ovo nam je poslao Marko iz Šiškovaca. Marko ima 7 godina. Marko, ovo je loše. Jako loše. Djeca tvojih godina u Kini već rade tenisice. Marko, ovo ćemo baciti u smeće, a sljedeći put se malo više potrudi. Bilo to sve u vijestima, ostanite i dalje uz nas jer na koji god broj prebacite, sigurno ćete pogriješiti. Svaki put kad razgovaramo sa političarima, uvijek nas pitaju isto. Što hoćete popiti? Hoćemo popiti batine, samo ne prije podneva. Ipak smo mi gospoda. Špijunaža se prvi put spominje u drevnim indijskim i kineskim tekstovima. No, gdje god je bilo civilizacije, bilo je špijuna. Od japanskih ninji do britanskog Jamesa Bonda. Znaju li hrvatski građani tko su naši špijuni i za koga oni rade? A
Što mislite, tko su špijuni u Hrvatskoj? Skimi. Milanović. Antonija Blača. Goran Višić. Barack Obama. Djed Mraz. Profesor Baltazar. No, da bi zaista razumeli našu sadašnjost, prvo moramo razumjeti našu prošlost. Povijest je učiteljica života, ali nije učiteljica povijesti. Zato smo razgovarali sa stručnjakom za špijune, Josipom Manolićem, bivšim hrvatskim premijerom i članom UDBA-e. Gospodine Manoliću, vi ste sada glavna vijest u Hrvatskoj. Izjavili ste da je Tomislav Karamarko navodno radio kao doušnik za UDBA-u. Jer se vi bojite da HDZ ne pošalje nekog da nas eliminira prije nego što ovaj intervju završi? Obzirom na njegove postupke koje je pokazao prošli tjedan, da mi pošalje pratnju kad ja pijem kavu u kafiću, ne treba isključiti ni danas isto takav scenarij da nekoga pošalje od svojih žbirova da nas prati, da dobije iz prve ruke što sam ja to govorio danas na televiziji. Vi imate 95 godina, kako to da ste vi još uvijek živi? Pa svi obaštanci dugo žive i ih ubiju prije vremena. Vi ste spomenuli da je još netko u HDZ-u bio udbaš. Na koga ste mislili? Da li vam je Kolindra kao predsjednik države danas udbaš? Jel je? Nije. Posao UDBA-e je bio sigurnost Jugoslavije. Mislim, s obzirom što se desilo s Jugoslavijom, imali ste samo jedan posao. Jedan posao ste imali za odraditi, mislim. Jer biste vi trebali dobiti otkaz, realno. Vidite, u javnosti krivo se postavlja pitanje utjecaja i snage obavještajnih službi. Bilo to UDBA, bilo to OZNA, bilo to GPRE, bilo to američke obavještajne službe. To je ono što misle da te vladaju. Nikada službe obavještajne ne vladaju. One su samo servis jedne određene politike i režima koji ta država ima. E sad, ja bih vas želio pitati nešto, ali ne bih htio da mi dobijemo tužbu, pa ću ja sad čitati imena ljudi, a vi meni dajte neki znak ako su ti ljudi bili u UDBA-i. Karamarko. Je to bio znak? Luka Modrić? Nije? Džiboni? Ova Remi iz Elementala? Nijedno ime vam ja neću potvrditi da je bio špijun, odnosno da je surađivao. Kako se biraju kodna imena u tajnim agencijama, u UDBA-i, kakva su to nadimci, sova, gizdavi? Kodna imena se po pravilu biraju od strane operativca i osobe sa kojom se razgovara. I sredine u kojoj se ga želi plasirati. To se u razgovoru sa operativcom vrlo brzo raščisti i onda se dođe do onog najpodesnijeg imena koje bi za tu sredinu odgovarao. Gospodine Manoliću, kakav je Tomislav Karamarko bio kao agent UDBA-e? Dakle, čovjek koji nije aktivni agent, nego služi kao neka vrsta doušnika. Kako izgleda njegov posao, svega, rutina, život? Služba ocjenjuje određenu sredinu u kojoj taj agent treba, taj doušnik, djelovati. Ako je to studentska sredina na jednom fakultetu, onda se ga plasira. Mi imamo u toj sredini imamo antidržavnu djelatnost. Molim te, treba utvrditi sad koje su to. Koji su to ljudi prije svega, kakav je intenzitet njihovog djelovanja, da bismo mogli onda upotrijebiti i druga sredstva osim doušničke mreže, upotrijebiti na suzbijanju te neprijateljske djelatnosti u toj sredini. Ako ćemo biti iskreni, špijuni su svugdje oko nas. Oni amaterski, zovemo ih tračerima. Oni profesionalni kradu informacije o nama i onda ih prodaju dalje. Ako želite to izbjeći, imate dvije opcije. Jedna je otići živjeti u špilju, a druga je postati špijuni sami. Ko zna, možda jednog dana postanete hrvatski premijer. Tajne službe stalno snimaju što govorite, pišete i snimate.
vaše internet poruke, vaši pozivi, vaše fotografije, sve se to čuva i bilježi. Ali zašto? Pa vi ste većinom dosadni mediokriteti. Koga briga za vas? Pogledajte što o tome misli UDBA. U večerašnjem specijalnom izdanju Planeta Hrvatska govorimo o UDBA-i. Zašto je nakon toliko godina i dalje popularna? Zašto smo po UDBA-i nazvali mjesto UDBA-ina? I zašto su stanovnici UDBA-ine, takozvani UDBA-ši, tako moćni i infiltrirani u svim sferama hrvatskog društva? Ne na ta, nego na druga pitanja odgovorit će nam hrvatski predstavnik u Europskom parlamentu Branko Đapić. Dobrodošli nazad. Ja znam da sam ja vama rekao da dok sam ja voditelj vi tu nećete biti, ali evo, stiglo je naređenje od OZGO, pa... Hvala. A naređenje je došlo od direktora Hrvatske ispostave UDBA-e, majora Stanka Stribora. Dobro večer. Dobro večer. Gospodine majore, vi ste direktor UDBA-e. Ja sam čuo da su priče o UDBA-i samo priče za malu djecu. Znači, djecu se plašilo s tim ako ne budu se dobro ponašali da će ih odvesti UDBA. Kako to? To je istina. Mi imamo nekoliko tisuća djece u našim prostorijama na informativnom razgovoru. Većinom oni koji su pali državnu maturu. Ali zar nije UDBA ukinuta 1990. godine? 1990. godine ukinuta je komunistička UDBA, ali je dalje nastavila funkcionirati kapitalistička UDBA. Hrvatski narod je ipak tražio neke promjene. I koja je razlika? Vi dalje eliminirate političke protivnike, ucjenjujete, što radite? Da, samo u kapitalizmu imamo puno više novaca. Super za vas. Gospodine Đapiću, što je to lustracija? Ilustracija je staroslavenski obred pročišćavanja koji uključuje žrtvovanje neke životinje. Kod nas u Ivankovo to su najčešće ove svinje, jel? I ti kod svake ilustracije moraš imati danas veterinara, jer kruži ta trihinela i... Da li ja vas pitam za komunističke kadrove, ilustracije? Bože moj, o tome vam ja i govorim. Mi se moramo uglati na jednu Ameriku. Oni od 16. stoljeća riješili su se 40 milijuna crvenih, a dobro, nešto je ostalo rezervacijama, ali svakome se dogada nešto ostane. Tebi u WC-u ne možeš pokupiti svoje dlake, ostane ti malo kafenoga i tako dalje. Mislim, to nije nekakvi problem. Da, istina. I nije. Gospodine druže majore, je li Hrvatskoj potrebna lustracija? Pa mislim, šta, hoćemo sljedeći uvesti demokraciju. Hrvatski narod je stoka sitnog zuba koji ne želi nositi aparatić. Nema lustracije. Tko će provesti lustraciju? Ako mi ilustriramo, tko će ilustrirati one koji će provoditi ilustraciju? Na kraju će nam ostati samo Gordan Jandroković kao premijer. Hoćete reći da je Gordan Jandroković jedini pošteni političar u Hrvatskoj? Ne. Gordan Jandroković je jedina osoba u povijesti UDBA-e koju UDBA nije htjela primiti. On je plakao i molio, ali ga nismo htjeli. A to je tužno. Gospodine Đapiću, obavještano podzemlje, jel vi vjerujete da ono postoji? Pa obavešteno podzemlje je moja osobna tragedija. Moj djed, Bog mu da pokoj, je jednom prigodom ukrao gramofon iz jednog auta i ona ga je privela UDBA. I oni su ga regrutirali da bi cinka ove hrvatske nacionaliste. A on bi prije se odrekao židovskog zlata nego cinkao te hrvatske nacionaliste. Ali nije on bio lud, on je bio pametan čovjek. On je cinkao nevine ljude. Koje nevine ljude? Pa ovoga, Budišu, Gotovca, Tuđmana, da ne govorim ostale. Čekaj, još ćete reći da Tuđman nije hrvatski nacionalista. Molim vas. A vi mislite da jedan predsjednik FK Partizana može biti hrvatski nacionalista? I ja bi ovom prigodom samo rekao da je moj djed utemeljitelj Hrvatskog proljeća. Čestitam. Gospodine druže majore, da li u Hrvatskoj ponovno vladaju UDBA i komunisti? Kako mislite ponovno? Mi nismo ni prestali vladati. Mi smo se samo podijelili, dakle, u Hrvatskoj je UDBA, to je Hrvatska uprava za državnu bezbednost. U Srbiji je sudba, u Makedoniji je mudba, a u Bosni je šajmaba. I koliko ste jaki? Ja mogu komentirati samo Hrvatsku. Tu kontroliramo manje više sve. Svaki hrvatski predsjednik do sada je bio naš pijun. Čak i Kolinda Grabar-Kitarović. Što je, stvarno mislim da ona išla u Ameriku završiti srednju školu. Ona je jedan od naših operativaca kojeg smo na kraju uspjeli infiltrirati u NATO. Znači, hoćete mi reći da je predsjednik Grabar-Kitarović trojanski konj? Gledajte, to je iznimno seksistički i uvredljivo ovo što ste sad rekli. Predsjednica Grabar-Kitarović je naša trojanska kobila. U redu, ja se ispričavam predsjednici Grabar-Kitarović, a predlažem da zajedno pogledamo prilog o čovjeku koji je cijeli životni vijek proveo u UDBA-i.
Mi smo tog dana igrali protiv hrvatskog nacionalista. Ja sam već bio petu sezonu u redovima UDBA i mi smo tada imali najboljeg strijelca lige ovog Manolića, Josipa Manolića. On je rešetao suparničke igrače. Trava je bila ono... Nije bila nešto posebno. Ja sam odlučio igrati s klupe. Bušić je sletio ko padobranac, izbušio je našu mrežu, a ovaj naš golman, ovaj Šeks, on je na brzinu popio 6 komada, ostao je ležati tamo u onom golu. Doktor je došao do njega, pokušao ga je oživjeti injekcijom, međutim on je uzeo tu injekciju, popio je. A onda su doktori rekli, vodi ga vanka, izašao je onako sav crven, rumen u licu. Ja sam ga zamijenio, došao sam u svoj šesnaesterac, pogledao situaciju. Tamo ova gol linija više nije bilo, toliko kolegijalnosti. Pokosio sam 3-4 nacionalista, tražio sam žuti kartu, međutim, Sudac je bio pristran, ja sam se obratio ovome Joži Manoliću, rekao sam ako može srediti nešto. Onda sam dobio žuti karton, igrao sam puno bolje i ja sam onda sredio te nacionaliste i mi smo pobjedili. A meni su tek poslije rekli da smo mi bili nekakvi obavještajci. Eto, užas. UDBA, OZNA i KOS nisu nogometne momčadi. I zato dobro razmisli u kojoj si ekipi. Samo u prošlom stoljeću 30.000 Hrvata igralo je za obavještajne službe. Ako si vidio prekršaj, ne moraš odmah cinkati sucu. Evo nas nazad, gospodine Đapiću, zašto hrvatski mediji šute o UDBA-i? A šta će još govoriti o tome? Hrvatski mediji se bave kupovinom Karamarkova Mercedesa, o nesposobnoj vladi, Božidar Kalmeti koji je pokrao Boga i Gospu, ha, Bože moj, i Srbi na gradi znadu da je Karamark UDBA. Šta će o tome više pričati? Da, istina. Gospodine druže Majore, apropo ovoga što je gospodin Đapić rekao, da li se hrvatski mediji boje HDZ-a ili UDBA-e? Ja, u čemu je tu razlika? Šalim se. Šalim se. Ja se nisam šalio od kad su maknuli bistu druga Tita, ali vratit će se Walter. Dekorirat ću vam interior, no mater. Pričamo o medijima. Aha, da, ispričavam se. Što se tiče medija, ja ću biti iskren, UDBA ne kontrolira hrvatske medije. Činjenica je da hrvatski građani prate samo najgluplje vijesti. Sport, seks skandali, tko je s kim, tko kako izgleda, kako se tko oblači. Dakle, da danas izlaže popis tajnih UDBA-ša, popis bivših UDBA-ša, ne bi to nitko ni primijetio. Ljudi bi dalje više zanimalo s kim je spavala Severina. Što mi u UDBA-i znamo. Dobro, to ne sumnjam, a ko su bili sve bivši UDBA-ši? To vam ne mogu reći. Mogu vam samo reći da članovi benda Vatra jesu UDBA-ši. Da, to bi objasnio njihov neobjašnjivi uspjeh na estradi. A gospodin Đapiću, da li vi možda znate za neke bivše UDBA-ši? Jednom UDBA-š, vaza UDBA-š. Samo je mrtvi UDBA-š, bivši UDBA-š. A jeste za objavu nekakvog registra UDBA-ša? Pa budite malo pametni, molim vas, treba napraviti registar ne samo UDBA-ša, nego i agresora i dezertera Domovinskog rata. Kako bi to uopće izračunali? Pa po matematici u 9. osnovne. Evo recimo, koliko ima stanovnika u Republici Hrvatskoj? 4.300.000. A koliko je bilo branitelja, pitam vas? 500.000. Nešto je bilo više. I sad kad vi oduzmete broj stanovnika i broj branitelja, što ćete dobiti? Dobit ćete 2.100.000. Dakle, 2.100.000 agresora, UDBA-ša, dezertera i ovih što ne znaju matematiku. Da, uistinu zanimljiva matematika. Gospodine druže Majore, što ćemo sa tim tajnim organizacijama i špijunskim ustanovama? Kako se boriti protiv toga? Pa po meni treba im dati podršku. Ja bih nešto samo htio objasniti građanima Republike Hrvatske. Mi čuvamo sve vaše podatke, svaku vašu fotografiju, svaku vašu poruku, svaki glupi, dosadni razgovor koji ste imali sa svojim glupim, dosadnim prijateljima, mi pohranjujemo na superkompjutere kao informacije koje će trajati vječno. Prije nas, vi ste bili nebitni smrtnici. No, zahvaljujući nama i čudu moderne tehnologije, vi ste postali besmrtni. Nema na čemu. Uistinu, nema na čemu.
Dragi gledatelji, ako ste još sumnjali postoji li život nakon smrti, on uistinu postoji. U arhivama UDBA-e. Gledajte nas i u sljedećem Planetu Hrvatska. Ostanite uz naš program. Ovo je kraj, moj lijepi prijatelju. Ovo je kraj, moj jedini prijatelju, kraj naših promišljenih planova, kraj.